Turopolje, jedna od najslikovitijih hrvatskih regija, svjedoči bogatstvom kulturno-povijesnih spomenika, narodne baštine te očuvanih prirodnih krajolika koji se skladno isprepliču. Kao srce Turopolja razvija se grad Velika Gorica, okružena stoljetnim šumama, rijekama Odrom, Kupom i Savom, jezerima te pitomim vukomerikim goricama. Povijest je na području Turopolja ostavila brojne tragove vidljive kroz kulturno-povijesne spomenike ili predmete pohranjene u muzejskim zbirkama. Od prapovijesti rimskog doba, turskih osvajanja i brojnih drugih ratova, sve do nedavnog Domovinskog rata, na ovim prostorima pisala se krvava, ali i slavna povijest u borbi za opstojnost i slobodu ovoga kraja. U posavskom selu Ščitarjevu arheološki je lokalitet rimskog grada Andautonije koji nam otkriva ostatke najvećeg urbanog naselja iz prvog stoljeća poslije Krista. Na lokalitetu je 1994. otvoren arheološki park. Pretpostavlja se da su odbjegli Andautonci nakon propasti grada osnovali današnji Zagreb. Kamen s lokaliteta Andautonije ugrađen je u temelje arheološkog muzeja u Zagrebu kao simbol poveznice dvaju gradova. Ponos plemenite općine Turopoljske, jedina obrambena utvrda u Turopolju, grad Lukavec, upisanim se izvorima prvi put spominje 1256. No točna godina izgradnje nije poznata. Prvobitna građevina, koja je s vremenom stradala, bila je podignuta od hrastovine, o čemu nam svjedoče ostaci palisada i konstrukcije prilaznog drvenog mosta, koji su otkriveni tijekom novije obnove utvrde. Nova drvena utvrda podignuta je u vrijeme turskih osvajanja i više je puta razarana. Tijekom povijesti Lukavec je mijenjao brojne gospodare, a 1553. godine prelazi u ruke Turopoljaca. Muzej Turopolja, brižni čuvar prošlosti, nezaobilazno je odredište svakome tko želi nešto više saznati o povijesti turopoljskog kraja. Ispred muzeja izložen je panj divovskog turopoljskog hrasta, promjera 1,45 metara, obujma 5,20 metara te teškog 1,5 tonu uz spomen dugovječnosti i opstojnosti Turopolja koje svoj razvoj duguje drvu hrasta. Ako poželite skrenuti s asfalta, predahnuti nakon napornog tjedna, odaberite odmor u prirodi. U velikogoričkom području doživjet ćete zeleno i toplo srce ovoga kraja gdje svatko može naći nešto za sebe. Tu se nude doživljaj puni uzbuđenja, zanimljivosti, novih spoznaja, najrazličitijih sportova i duhovnog obogaćenja. Ovo je idealno područje gdje se treba zaustaviti, predahnuti, odabrati neku rekreaciju, upiti i okusiti čari podneblja. Odlučite li doći, obružajte se biciklima, ribičkim priborom, loptama, rolama, kajacima i naravno fotoaparatom kojim ćete svjedočiti i podijeliti ljepotu nedirnutih prirodnih pejzaža sa svima koji znaju osjetiti ono nešto neponovljivo u spoju čovjeka i prirode. Nedirnuta priroda rijeke Odre, uz čije obale susrećete labudove, srne, čaplja odnedavno i dabra koji živi samo u izuzetno čistim vodama, idealno je mjesto za vodene avanture. Veslajte prekrasno mirnom rijekom uz pratnju vrhunskih vodiča u najmodernijim kajacima i okrijepite se autohtonim specijalitetima. Lovni turizam na velikogoričkom području su jako razvijeni. 20 lovačkih društava brine se o očuvanju i uzgoju divljači te o gospodaranju lovištima. Velikogoričko područje raje za ribiče zbog rijeka koje su ekološki čiste, a dobrim gospodarenjem održan je i riblji fond. Hrastove šume u prošlosti su zauzimale veliki dio Turopolja koje je dobilo naziv po izumrlom govedu Tur. Iako je izumrlo u 6. stoljeću, zadržano je kao simbol u grbu grada Velike Gorice. Područje Turopoljskog luga imalo je veliku važnost za razvoj ovoga kraja. Uz bogatstvo hrastovih šuma još od 13. stoljeća vezana je najvažnija grana turopoljskog gospodarstva, svinjogojstvo. Slobodna šumska ispaša i širenje autohtone turopoljske svinje davali su prvorazredno meso koje se izvozilo i izvan Turopolja. Velike šumske površine davale su kvalitetno drvo koje je bilo osnova za graditeljstvo te izradu predmeta u domaćinstvu i poljoprivredi. Na temelju toga razvila se drvno-prerađivačka industrija. Od hrastovine su podizane seljačke kuće, hiže kurije, ladanske kuće i mučnih Turopoljaca. Turopoljski luk, zeleni plašt Velike Gorice, 12. svibnja 2003. godine proglašen je zaštićenim područjem. Turopoljske su ljepotice majstorstvo drvenog graditeljstva. Zahvaljujući kvaliteti hrastovog drva i vještini domaćih majstora graditelja u Turopolju su nastale jedinstvene drvene kapele. Njihovo postojanje seže još u srednji vijek, no većina sačuvanih potječe iz 17. stoljeća. Do danas je ostalo sačuvano svega 11 kapela. Iako je Velika Gorica dobila status grada tek 1995. godine, njezin povoljan prometni položaj uvelike je pridonio ubrzanom razvoju i širenju. Kroz Veliku Goricu 1862. prošla je željeznica na prometnom pravcu Zidani most, Zagreb-Sisak.
1962. otvorena je zračna luka Zagreba, nedavno izgrađene cestovne prometnice promijenile su vizuru grada i otvorile putove u Veliku Goricu iz svih pravaca. Grad s 58 naselja u sastavu, šesti je grad po broju stanovnika u Hrvatskoj, a za usporedbu, 1857. godine Velika Gorica je imala samo 1292 stanovnika, a danas ih broji 63.511. Okružena stoljetnim šumama, čistim rijekama i jezerima, izvorima pitke vode i plodnim zemljištima, idealno je mjesto za miran život. Uži centar grada krase brojni parkovi, uređeni trgovi, dječja igrališta, šetnice i biciklističke staze. Velika Gorica je čitava prošarana cvjetnim nasadima koji su lijepi u svako godišnje doba. Gradska knjižnica s najbogatijim fondom knjiga u Zagrebačkoj županiji najstarija je kulturna ustanova čiji počeci sežu u daleku 1886. Nezaobilazno je mjesto svih ljubitelja knjige te očuvanja i vrednovanja pisane riječi u Turopolju. Na trgu Stjepana Radića nalazi se Dom kulture s knjižnicom i čitaonicom, manjom koncertnom dvoranom te galerijom. Kultura u ovom kraju seže daleko u prošlost, tako je u ovim krajevima napisana prva regula dvorjanstva, prvog hrvatskog bontona, a napisao ga je Juraj Mulih Turopoljac. Jedan od nezaobilaznih svjetskih modnih dodataka nastao je na području Turopolja, ni manje ni više, već kravata. Kao jedan od najuređenijih gradova u Hrvatskoj, dobitnik brojnih priznanja za uređeni okoliš, dao je povoda i turističkoj zajednici da pokrene festival Ruža. Učestvovao je u manifestaciji Josip Rogina, književnik i vrtlar, uzgojio je posebnu ružu Velika Gorica koja je zasađena na javnim površinama u gradu. Velika Gorica krajem svibnja uživa u svojim ružinim nasadima, ali posebnu ljepotu gradu daju brojni gosti festivala Ruža koji pjevaju, slikaju, kreiraju ili na neki drugi način slave kraljicu cvijeća. Na smotrama folklora dolazi do izražaja bogatstvo narodne umjetnosti kroz ples, svirku, pjevanje, a naročito ljepotu narodnih nošnji.